Nikada nije bilo sasvim jasno čime je, nakon Ministarstva za iseljeništvo, Gojko Šušak zaslužio funkciju hrvatskog ministra obrane. U Kanadu je otišao krajem 60. godina, a da nije odslužio vojni rok. Postao je dijelom hrvatske emigracije i tada ga je Franjo Tuđman upoznao. Imao je pizzeriju u Torontu, a u rujnu 91. postao je prvi čovjek obrane. Zapravo je bio siva eminencija Tuđmanove vlasti de facto, iako ministar obrane, bio je broj dva u hrvatskoj hijerarhiji. Dakle, objektivno, faktično, moćniji od premijera. Nakon vojno-redarstvene operacije Oluja, Franji Tuđmanu rekao je, predsjedniče, zadatak je izvršen. No prema profesoru Goldsteinu, Šušak snosi i odgovornost za protjerivanje i ubojstva srpskih civila mjesecima nakon oslobodilačke akcije. General Petar Stipetić, 92. ga je optužio za prodaju Bosanske Posavine. On je direktno optužio Šuška, odnosno određene krugove u Zagrebu, za pad Bosanske Posavine, de facto za prodaju srpskom agresoru. Istovremeno je vrlo jasno progovorio, a to nije samo Stipetić, nego i brojni drugi su progovorili, svjedočili o brojnim malverzacijama u Ministarstvu obrane, od kojih nijedna nije bila procesuirana. Iako je postojalo veliko opiranje agresivnoj politici prema BiH, čiji je provoditelj bio Gojko Šušak, ono je bilo skršeno, govori Goldstein. Šušak je, kaže Goldstein, neposredno instalirao svoje ljude u vojnoj i civilnoj hijerarhiji. Počeo od Mate Bobana, preko recimo Slobodana Praljka, koji je došao u jednom trenutku i krenuo zapovijedati po Hercegovini, kao što je to radio u ljeto i ranu jesen 92. godine. Boris Pavelić, novinar Nacionala, o povojima ideje hrvatsko-bošnjačkog sukoba, citira knjigu Stenogrami o podjeli Bosne, u kojemu Franjo Tuđman govori. Ja sam pred par mjeseci izložio situaciju, dao zadaću ministru obrane Šušku i generalu Bobetku, naša pomoć i naše angažiranje u Herceg-Bosni, jer se tamo rješava, rekao sam im da se tamo rješava pitanje budućih granica Hrvatske države. Dakle, vrlo jasno je Tuđman to kazao, on je sam naložio da se ti razgovori snimaju. Još danas postoje umjetno napravljene aglomeracije pored Čapljine, Šuškovo naselje i Bobanovo selo, gdje su naseljavani Hrvati iz Srednje Bosne. I u političkom smislu, ponavljam, on je bio lice ekstremne desnice u Hrvatskoj. On je u Tuđmanovoj vlasti bio, dakle, nositelj proustaških, kako bih rekao, tendencija, koje su s godinama sve više i više jačale, naročito nakon što su iz HDZ-a izašli 94. godine Stipe Mesić i Josip Manolić, koji su bili pokušavali biti neka vrsta protuteže tom ekstremno desnom krilu HDZ-a. U Zagrebu se uvijek naglašava da je Olujom oslobođen Bihać te da je Hrvatska primila velik broj bošnjačkih izbjeglica u vrijeme ratnih sukoba. Istodobno, one prijateljstvima koje su, pored ostalog, dokazane i presudom Prlić i ostali na Haškom sudu i dvoličnoj politici prema susjednoj državi gdje živi najviše Hrvata, progovara se nedovoljno. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.